S nama je Renata Marević, dugogodišnja direktorica Marine Punat i iskusna izlagačica na sajmu u Düsseldorfu, gdje Marina nastupa već godinama. Kako vam se čini ovogodišnji sajam i šta možemo očekivati? Kako će biti sezona? Neki kažu da neće biti baš najbolja. Pa prije svega dobar dan prijateljima mora. Evo, mi smo tu već dugogodišnji izlagači u Düsseldorfu i to je za nas uvijek bilo mjesto susreta. Mnogi nas pitaju pa što radite ovdje na sajmu Puniste? Da, jesmo. Mi kao Marina Punat imamo zaista veliki broj brodova u luci i u moru i na kopnu. Međutim, baš zato što smo tako veliki, događa se i puno promjena i dolazi nam puno novih kupaca. Ovdje smo prije svega da pozdravimo veliki broj postojećih i vjernih kupaca, od kojih su neki i više desetljeća već kod nas. I oni zaista vole i sretni su kada ih možemo pozdraviti u njihovoj domovini. A s druge strane ovdje nadolazi i veliki broj potencijalnih novih kupaca. Zatim, ono što nam je bitno, dolaze nam ovdje i tu se nalazimo sa našim partnerima s kojima možda nemamo vremena u tijeku operativnih svakodnevnih aktivnosti da se vidimo dolje u Marini ili u Hrvatskoj, a svi su ovdje u ovo isto vrijeme na istom mjestu, uključujući i klubove, udruženja na razini Europe i na globalnoj razini kao što je EBI, znači European Boating Industry, koji nam pomažu u predlaganju i rješavanju određenih pitanja koja muče ne samo Marinu Punat nego i ostale marine u Hrvatskoj. Pa tu je ECOMIA, pa tu je udruženje čiji smo dugogodišnji član Trans Europe Marinas. Tu su evo i predstavnici medija, pa dolaze i ponekada i predstavnici donositelja odluka, znači nadležnih institucija. Evo, svi smo ovdje u isto vrijeme. Da, a kakva će biti sezona? Niste mi to rekli. Ovako, neću sad iznositi samo vjeru i nadam se da će biti bolje i tako dalje. Mislim da je sezona i prošle godine bila više manje vrlo dobra, za Marinu Punat svakako, ali mogu se usuditi reći vjerojatno i na nacionalnoj razini i mislim da nema bojazni niti za sljedeću sezonu. Vjerojatno će se puno stvari raščistiti u tijeku sljedećih nekoliko godina, pogotovo po pitanju djelatnosti čartera, gdje će se određeni broj možda plovila malo smanjiti i doći na pravu mjeru. Tako je, da. Marina Punat je poznata po tome da svake godine nudi neku novu uslugu. Šta spremate ove godine? Što spremamo ove godine? Pa ovako, prije svega moram istaknuti da ulaganja u koncesijsko područje Marine prije svega se gleda s aspekta trajanja ugovora o koncesiji. Opet, neću reći samo ime Marine, nego mogu reći ime mnogih marina u Hrvatskoj. Velik dio koncesija uskoro ističe. To se radi sad o razdoblju od nekoliko godina, 6, 7, 8, 10. Tako da svi mi, koncesionari, nekako gledamo naša ulaganja prilagoditi tom očekivanom koncesijskom, odnosno poznatom koncesijskom trajanju ugovora, uz nadu da će se pitanje koncesija riješiti i dalje. Mi smo nedavno završili jedan veliki ciklus ulaganja, pa smo tako u Marini izgradili veliki restoran na kat, koji nam je ne samo mjesto susreta nautičara i prijatelja mora, već i mjesto gdje zalaze i brojni domaći gosti i vikendaši i mjesto gdje možemo održati razna događanja, proslave, regate. Zaista smo zadovoljni s tom investicijom koja je usput rečeno i sufinancirana sredstvima Ministarstva gospodarstva, dakle nacionalnim sredstvima, kroz porezne olakšice i poticaj zapošljavanja. U području brodogradilišta smo nabavili, montirali i pustili u promet veliki treblift od 540 tona, jedinstven ne samo po toj nosivosti, već i po tome što je bazen širok 16 metara, dakle može podizati na kopno i plovila, najveće katamarane i veće brodove, manje trajekte, sa daljnjom namjerom da se ukinu, da se puste van funkcije postojeći navozi, jer je ova tehnologija podizanja brodova puno čišća. U sklopu toga su uređeni novi bazeni za travel liftove, postojeći i ovi novi. Napravljena su i izmještena nova prališta, udaljena od mjesta da se smanji razina buke. Dakle, sve u funkciji
pojačane još zaštite okoliša, jer moram istaknuti da su marine prvenstveno mjesto gdje se itekako brani i čuva okoliš. Na čemu još cijela država, upravitelji luka, komunalna društva koji upravljaju lukama, dakle svi smo mi u tom poslu, na čemu još zaista treba poraditi. Jer Jadransko more nije veliko more, zatvoreno je more i svi od njega živimo. Moramo ga čuvati. Moramo ga čuvati, mora biti čisto. Da. Jučer ste sudjelovali na panelu Blue Innovation Dock sa nekim doprinosom Marine Punat, digitalizaciji, vašim iskustvima i tako. Koliko sam čuo, i drugi su jako zainteresirani i imaju naučiti nešto od nas. Pa nama je izuzetno drago, ne zbog toga da se pohvalimo time, već upravo zato da podijelimo ta iskustva sa našim, neću reći konkurentima, nego naprosto sa drugima u industriji kako bi se prema svim našim kupcima, korisnicima usluga koji su naši zajednički kupci, poboljšala usluga i na neki način čak i standardizirala. Naša marina je već 60 godina u poslu, upravo smo obilježili 60 godina postojanja i ponosni smo na to da smo uvijek nekako bili pioniri u uvođenju nove tehnologije, a to je posljednjih desetljeća svakako digitalizacija procesa, ne u cilju da zamijenimo čovjeka, već naprosto zato da čovjeku olakšamo rad, da naš mornar ili naš recepcioner bude bio oslobođen nekakvih rutinskih poslova i da se može više posvetiti kupcima. Tako je sada naglasak na razvoju, na ovom projektu koji gradimo u suradnji sa Fakultetom za strojarstvo i Fakultetom za brodogradnju u Zagrebu i sa partnerom koji razvija robotsku tehnologiju. U završnoj fazi postupak izrade rješenja robota koji će služiti za logističku podršku kupcima, na primjer za transport određenih stvari, nabave ili prtljage, a istovremeno bi služio i za nadzor marine u smislu patrole. Bio bi opremljen termalnim kamerama, senzorima koji mogu reagirati na određene rizične situacije, kažem prvenstveno u svrhu sigurnosti. Sljedeći projekt koji još radimo odnosi se na zaštitu okoliša, što je primarno, jer ono što želimo prenijeti našim kupcima koji su toliko vremena upravo kroz dan jako puno sati provode na online, na društvenim mrežama i tako dalje, da se od toga udalje i urone u prirodu. Želimo prirodu očuvati čistom i spremnom za njihov boravak, za opuštanje. Naravno da moramo paziti na način kako ćemo doći do energije. Troškovi energije u poslovanju, bilo čijem pa tako i marina, su ogromni. Nastojimo ih reducirati, da je sada u fazi izgradnja i čak i pripreme dokumentacije na način da ćemo iskoristiti svaku moguću površinu pogodnu za montažu solarnih elektrana za proizvodnju električne energije. Time bismo mogli pokriti od 40 do 60% postojećih troškova energije koje plaćamo, a znamo da se dobiva iz klasičnih izvora koji ne čuvaju prirodu. Jel? Da. Gospođo Marević, hvala vam na razgovoru, želim vam ugodan i uspješan sajam do kraja i naravno zajednički uspješnu nautičku sezonu. Hvala vam lijepo i pozdrav, evo, mogu samo poručiti, dođite na more.